Bila sam 7. razred. Imao sam dajeć, umro je primjerno 2 mjeseca. I on je bio bravar i limar. I odšao sam kod njega i malo s njim čačkom. I ajde, bil mi pomogao. Oće ono neke oluke radio. I bila prije na čoškama ovako ukrasni one. Ja sad njemu držim da on zaletuje. Tamam da zaleti, mene omakne. Ja ne sam nacinuo. Ali eto, opet sam to volio. Po prvi put u potrazi za zanimljivim i u želji da vam donesemo što raznovrsnije priče, posjetili smo i Zavidoviće. Iako smo se vozili poprilično dugo i iako je to bila moja prva posjeta ovom divnom gradu, mnogo mi se dopao i stanovnici su me oduševili. Mnogi su nas iznenadili jer su za nas i našu televiziju imali samo riječi hvale, a mene time ostavljali bez teksta. Ja sam našeg sagovornika, od kojeg ovaj put donosimo priču, upoznala na Facebooku tragajući upravo za lijepim pozitivnim pričama, a u narednih nekoliko minuta poslušajte priču jednog bravara koji umije da radi sve. Sabin Balić iz Zavidovića ispričao nam je svoju zanimljivu priču, a mi smo je, dragi naši gledaoci, pripremili i upakovali za vas, kako biste nam uživali baš kao što smo i mi dok smo je snimali. Dobar dan, dragi naši gledaoci. Došli smo po prvi put, baš što se tiče mene i mog kolege kamermana, u Zavidoviće. Odmah, jeli, onako, došli smo kod sagovornika kojim sam se javila i do kojeg sam došla preko čega drugog nego Facebooka. Jel tako bi, Sabine? Ja sam vidjela u grupi majstori nekoj ovdje iz Zavidovića vaše radove. Pravite žečke, ali i ono od drveta, i pravite mašine za mljevenje jabuka. Kontam, evo čovjeka za priču. Pa ne znam, imam već nekako posle rata. Svijet je se okrenuo poljoprivredi i onda bilo je dosta ti potražnji. Vidio sam na pijaci traže, gor po prodavnicama, i onda hajde rekao da probam i eto pošao sam to praviti, ali već to je već pri kraju. To sam slučajno objavio u tu grupu. Nisam mislio uopšte da će to doći i do vas. Vi slučajno objavili, a ja vas slučajno pronašla. Tad sam bila prvi put u toj grupi i vi mi se učini se zanimljivim, rekao evo našeg potencijalnog sagovornika, jeli? Da se pogriješila. Zbog čega? No zato nisam ja za... Ma jeste, kako niste. To što vi danas radite, ranije se koristilo puno više. Bilo nezamislivo, je li tako, da skoro svako domaćinstvo ima, ali one druge, one veće drvene žečke. Da, i ručno se nekako... Ne, drvene stupe. Vala se stupe i lupa nogama. Žene su najbolji radili. Jesu, jel da? One upati tu melje. Sad imaš eto sve. Ima ono još i hidrolika. Imao sam mogućnost i to, ali nisam nikad htio ovako jednostavno. Mislio sam da neće toga biti puno. Ja ti dođem pa odavde iz komšiluka i nali su iz Kamenice dozgo, to je 18 km, ljudi dolaze gore im drže pčele, pa pravi sirče za taj lijek neki za pčele. I oni su mi donosili jabuke i... Da im sameljite, ja? Ja iscijedim, ja. Da. Jedna dosta bila svijeta mašine, pravi za mljet jabuke za kon, za rakiju. Znači pravite i te mašine? Pa to je to, isto mašina. Ne, mašina za mljet jabuke. Ona sam se koristi za rakiju. Nju samelje i baci u kacu. Da, odstoji to. Pokiseli i to kasnije treba kazan i... da je to dalji proces. A je li vam lakše proizvesti, napraviti tu onda mašinu ili ovu žečku? Oj, ne znam... Ne znam ja šta bi rekao. Na žečki ima više posla, i one zakačke, one letvice, treba je svaku izbušiti, treba saviti one obručeve, a na mašini tokar mi napravi valjak. Znači, zahtjevno je dosta. A evo, naše gledalce će Sabine zanimati cijena. Je li onako, imate li neku određenu cijenu? Imam, mašina je bez motora. Bez motora, znači sve kompletan motor prikaz 200 maraka. A koliko je s motorom? A koliko je motor? A, znači to su različite cijene motora. Ima, neko hoće od pol kilovata, neko od kilovat, kilovat i pol, nekako kovat. Ona je najbolja od kilovata, onda nema zastoja. Koliko bi onda bila ta mašina za milijen? Pa kilovat je 100 maraka. Aha, znači 300 dođe oboje. 300, da. Odnosno kompletno. Ne, sama mašina s motorom. Da. Da. A žečka je 250. Da, pa to smo i odvojeno i pričali smo o tome. Posebno je mašina, posebno žečka. Eto, znači, dragi gledalci, ko jelo ono hoće, ko voli neki izvoli. A ne, ma nemoj. Ne. Ne pravite. Ne bi vi, znači, sad da vas neko pozove Sabine. Ne, ja sam ovo sad, onaj komplet dole, još napravio čerke. Da, to ste mi spomenuli. Ja... onaj sam usput rekao, kada već pravim, da uvijek lakše dvoje napraviti nego jedno. Nešto kad naštimaš neku mašinu za bušenje, onda ideš sa 4 kompleta i tako. I rekao sam, hajde usput ću i ovo za prodati. I već je najavila se žena. Znači rezervisano je ono jedno i to i to. Kako ćemo mi njih razočarati? Nema srca, ima svijeta, pravi to i... A od koga ste vi to naučili? Kako ste naučili? Niko. Sami? Ne znam, u mene, kako to je familija, ta s očeve strane, i amidža i otac, ono što kaže sve, što god, što vidi napravi. Ja sam kuću sam uradio, ovaj ljetnikovac ovdje. Na kući mi je samo došao jedan Amidž zidar i pomagao mi i armirači i fasadu kad sam okolo radio i ja iz Malteresu, samo su ljudi došli na vukli fasadu. I onda nisam nijako, ona sa žečka. Prvi kad sam pošao praviti, to su bile drugčije, bilo je dovoljno postolje od hrastovine, pa ono, pa onda teško to naći i onda sve dijelove po dijelove, nekad se vadilo napolje, ono go se skidalo, rastavljalo, a sad je malo savremenija. Da. Znaš, naišao jednom Amidžića to radi, pa gdje si to vidio? Pa gdje ću vidjeti, dragi Bože? Nema niko, evo sad nek svi kogod ima neko objavi, ako ima iko nakav sistem. Niko? Niko. A da li bi naučili nekoga onda? Ne, normalno. Hajde, rekao sam malo prije, žao mi sam što ne muška djeta da ne nekom... Prenesete vaše znanje. Sabine, spomenuli ste da ste vi napravili ovo ovdje, da ste napravili uglavnom skoro pa sami sagradili vašu kuću. Ured skoro sve. Da. I struju razveo, i vodu razveo, i kupatilo, keramiku, sve je to radio. Znači u vašoj kući nije potrebno, kada supruga kaže nešto se pokvarilo, nije potrebno da zove majstora, sve vi znate. Nikad. A evo, s obzirom da vi svašta radite to, a gdje ste zaradili penziju, prvo to da pitam? Radio sam prvo u metalnoj, u Zavidovići, bio sam jedno 5 godina u Zenci, u željezari na terenu. Išli po halama, remonte. Znalo je biti dana, ujutru, nema posla. Čekamo i oni pretežno ujutru zovu. Kohala je, ona željezara je ko Zavidović komplet, tolika. I onda zovu i ako nema posla, hajde kući. Dovoljno je sam da se obuko dijelo, moraš potuš kupanje. Toliko je to prljavo go bilo. I posle pošto Krivaj, aj slagav ste sad možda 80. godini, ne, možda je izgorila jedan dio Krivaj i kada se novi napravi tu sam prešao i radio sam kao mašin bravar na održavanju od 85. godine. I odatle ste u penziju otišli ili? Odatle, tu sam radio sve do rata i posle rata se vratio i 1. januara 2009. sam otišao u penziju. Već znači 12 godina ste otprilike u penziji. Tako, otprilike 12, ovo 13. A imate 65 godina, rekao ste. 66. Da, ranije ste otišli u penziju. A to je bilo ono, imao sam 35 godina staža i bio neki zakon, 35 godina staža, nebitne godine. I po tom zakonu sam otišao i čekao sam 24 mjeseca. I nakon 24 mjeseca nisam bili uplatili. I nakon 24 mjeseca su platili. I sreća, dobio sam 13 zaostalih penzija. Niko ne dobije toliko, dobiju po 5-6 penzija. Ja sam dobio i ta naša grupa. Dobili smo 13 penzija zaostali. Od svih poslova, Sabine, koje volite raditi, koji znate da radite vašim rukama, šta vam je najdraži i u čemu najviše uživate? A bravarija. Bravarija. Što ste i radili, jel? Bio sam 7. razred. Imao sam dajeć, umro je primjer 2 mjeseca. I on je bio bravar i limar. I otišao sam kod njega i malo s njim čačkom. Ja i bil mi pomogao. Oče ono neke oluke radio i bila je prije na čoškama ovako ukrasni one. Ja sad njemu držim da on zaletuje. Tamam da zaleti mene omakne. Ja mešam načinu. Ali eto, opet sam to volio. Osnovno sam bio loš učenik. Loš učenik? Ma ja, nisam volio školu. U 7. sam razredu 2 put pao. I htio sam napustiti i otići na kurs za varioca. I mama moja metli, umrla je u 56. godini života. Poslije ono Černom bila tam kad je bio, tako nešto se desilo, poremetilo se, imala je rak kostiju. I ona je otišla dole kod ove rodice Jasmine, baš od Usalija što mi pomogu da prijeđem u furnirnicu. I ona njega, nju malila i tam vam, i ona mene dozovne. Gdje šta ti je, ti na kursu ne moreš napredovati, pa uvijek si, bit će variovac, a kao odeš na zanat, imaš one grupe, u nas su bile grupe pripravnih, pa onda grupa dok ne dođeš do prve. I tako sam pristao, nisam volio njemački. I odem na zanat i prva godina, prva generacija njemački, uvelo njemački. Koji pe? Ja, ali ajde, nekako sam završio i zanat, tako sposobu sam to rad u furnirnici. A kodađi tokom, pošao sam pričat. Koji je onako vaspitno u jednom udaru, jel? Taj. I djeca su ovdje, znate šta su sličure? Znam, da. I sve su bile drvene i tam. A ja, eto, tada već ne rekao sebi napravim od firkanta. To je 400 10x10 kvadratno. I ja njih rekao, dađa bi me napravio na sličure. A on, eno ti ta materijal, evo ti aparat, evo ti bonzijek, nije brusilice mi dao, nije, nego bonzijek. I sebi sjecim i polako. Hajde, ja taj dan sam to pravio sebi i sutradan nisam mogao otvoriti oči. A ne da se kližete, znači. U falu upatio me aparat, nisam znao. I bolje da nisam napravio. Kad sam došao tu, ovdje kad smo skrenuli, Tad nije bilo kuća, to je bilo možda jedna, dvije kuće, ono je sve bilo bara. I na mjestima su bile zaledile bare i tu se klizali. Nović i noć je bilo kod djeca. Klizali se, jako gledao na televiziji, ono, kako ono, unazad idu, ono. Ja, i mene sad, omakli ja naprijed, a čovjek iz tijete bilo je za mene i držalo se ovako za sanke. Kako sam ja ono oklizao, udarim ga i presječem mu prst ovako. U red sam ga odsjekao skroz. Ali letimo sam prvi željezni ovdje sebi napravio. S koliko godina ste to napravili? Kad ste imali? Pa 7. razred, znači 14 godina otprilike. Znači, što bi se reklo, dajđa vas ono kao ako želiš sličure, izvoli pravi sebi. Jel, neću ti ja. Evo ti. Da se osamostalim odmah. I u osnovnoj školi na Optetenskom bilo već oni neki raje, strujna kola i ono već. Ja sam već ono vodio u grupe i tako. To bada nastavnik zapazio i... Naravno. Vi ste bili zato nadareni, džaba što vama niste voljeli da učite i školu općenito. Da, ali to vam je išlo, na primjer. Vjerovatno ste bili najbolji u tehničkom. Pa, nisam tehničko išao. Tehnički odgoj, ono predmet kao. Ja. Tad je bilo tehničko obrazovanje. Da, tako nekako. Tehničko. Evo ja sebi ne vidim ovamo neke pčele, košnice i to. Čije je to? Je li to vaše u slobodno vrijeme možda i to? Ba nije slobodno, sad mi je to jedino ostalo da se, eno tam stolica. Da, vidim, lijepo. Ja tamo sjedim, tam sam sjedio kad ste vi zvali. I ja tam sjedim, gledam kako pčele rade. Ovo su ovdje moje pod nastrešnicu. Da. Imam 6 društava, a one su došle iz Srebrenika od vas. A to što ste bili prošle godine, kada ste prvi put u Srebreniku. To je danas vaša zanimacija i okupacija. A nije, to sam pošao prije, sad će u maju biti 3 godine. 3 godine, to je nešto frišno. I odmah mi je bilo prve godine, hajde sad da ne kudim svijet, danas je to tako došlo. Kupio sam, čovjek mi je prodao prirodni roj i tu nema boljeg roja od prirodnog. Tamo prema Maglaju, a s onih strane u Žepčaka sidi prema Maglaju Goliješnica i stvarno lijepe pčele. I aj rekao da nije samo jedno, kupim ja još i prodao mi zaravljene pčele. I to najgora pčelija bolest American Kuga. I nisam ja znao. Ja sam još kupio, čovjek mi napravio 2 nukleosa, mali rojeve. Ja sam tu mijenio one ramove, unutra sve šta ima. I pa osjetim ja, nešto me pošlo smrditi. Kad ja smrdi, kaže, na tutkalo, to je ono ljepilo za drvo nekad što se koristilo. Ja zovem tu nekog što mi je bio komentar. Da rekao, vidi ti, ma kakvika, a on nije znao za to, nije se susreo s time. Ja opet, kad ja, unutar bi je leglo, poklopce i rupice imaju. I ako uzmiješ čačkalu i povučeš, onaj malo, razvučeš ako jedno 5 centi smeđa iz to tutkalo. To je nečka kuga. Imao sam 7 društava, ostalo mi samo jedno. Nezaraženo, koji nije bilo samo... Evo ona je do 6. Ona mi je ostala, a ono je sve bilo... I sve odem gore na Bosnu, tu je nam je Bosna blizu. Odnesem ono ramove i s medom i sa ono, pošto je bila zima, nije bilo leglo. I sve zapalim. I onda pijeskom zatrpam. A one sanduke sam uzeo i nabavio sam kaustičnu sodu. I imao napravljeno u radioni, imam sad, ona je kazan napravio jedan. I unutra košnice, sve jednu po jednu. Otkuhavu i ubio onaj... Taj virus, ja. I eto, prošle godine mi je, sam to oformio još. Jedan onaj god sam prvi kupio od čovjeka, on je sve mali sam napravio ja rojeve. pa ćemo vidjeti šta će biti, hoće biti šta. Ali to mi je sad zanimacija i onda volim u ribe ići. E, to, htjela sam da pitam ima li još nešto čime se baviti u slobodno vrijeme? Dosta sam vremena proveo, od 87. sam aktivan član. 87. 88. 8. Tad mi se rodila ova čerka u Sarajevu i tad sam pošao malo ribariti. I Bogom zarazio se pravom, a i otac mi je nekako bio onaj ribar. I danas dani, i do prije možda 2 godine, svako slobodno vrijeme na vodi. I prije 3 godine umro mi jaran jedan, jedini pravi jaran, kolega, što nije bio iz interesa. Ono je sve. Ako valjaš i dobar si, ako ne valjaš. I on je umro, jednom se razboli 28. januara, prije 3 godine umro. I onda slabije, ne više s kim u ribe ići. Odem ja ovako sam, ali budem 2–3 sata i dođem kući. I pretežno u Žepču gore idem loviti. Evo, Sabine, samo još onako da spomenimo, imate vašu vrijednu suprugu, imate vaše kćerke, ona nam je donijela, poslužila ovaj fin i ukusni suk. Kada ste se oženili, Sabine? Ovo mi je druga supruga. Druga supruga. Prvi put sam se oženio 82. I bio sam 3 godine u braku. Imam jednu kćerku, ona je tu u Grškom. Nije se mogla i šta ja znam. A sad ne bi sad uvišlo u detalje. I ovu sad oženim 87. Jer mama mi je umrla 88. u decembru, 11. decembra. I s ovom suprugu imam 2 čerke. Jedna sam dala u Sarajevu, imam 5 djece. A ova ovdje još sa mnom radi tu u Žepču gore u nekom tekstilna firma. I rekao ste nam onako na početku nekako dole dok smo bili u vašoj radionici, samo mi žao što nemam na koga prenijeti ovo što ja znam. Ali evo, možda kada bi neko pokazao interesovanje od mlađih to, da li biste bili voljni nekoga naučiti? Ma nikakav problem, znam čak i odavde neka djeca dođu pa s njima malo stane, dajde. Malo je zaprkan varenje. To mora strogo paziti. Ja sam postao imun. Na šta? No, onaj var. A, da. Za svjetlost. Ja sad uzmem i gledam u onaj var, ne smetam ništa. Neki dan sam pošao nešto raditi, baš ovo pravio ne. Naveče, kad umio se, još se obrisati. Isto da je ona čelična žica, onaj peški lice izgorilo. Nisam radio preko zime i neću, kad je hladno vrijeme ne radi. Radim već 2 mjeseca. Kad malo lijepo vrijeme, odim sad, 2, radim dole i pjeđe u kuću. Vi to lagano imate vremena, je li tako? Niko vas ne goni? Ne tjeram, niti sam kome obećao. A ovo što sam obećao, kad će jabuke u julu tamo prispjeti? Dota će biti gotovo. Ma, bit će valjda, ja. Ona je na žeć kao red gotova. Treba je samo još ofarbat, polako. Evo, Sabine, hvala vam mnogo na ovom finom, prijatnom razgovoru. Hvala vam što ste nas ugostili i ne znam šta da kažem, eto, hvala vam što ste pristali uopće na razgovor. Ma, hvala vama, ja svako i mogu sa svakim pričati isto s vama. Zbog godina koje ima i malog pogoršanja zdravlja, Sabine ne može da radi istim tempom kao ranije, ali zato sada uživa u plodovima svoga rada i ima vremena i za svoje hobije. Strastveni ribič nekada, danas opijen zujanjem pčela i samim pogledom u košnice i njihov rad, on se odmara i dane provodi uz njih. Ranije je sve što vidi mogao da napravi svojim rukama, pa je tako i svoju kuću skoro pa potpuno sam sagradio. A rekao je da je u svom životu samo jednom trebao majstora. Sve ostale majstorske poslove obavljao bi sam. Bravar koji umije sve da radi. Ovom rečenicom završit ću ovu našu lijepu priču.